Ovo je jedan lep korak za građane mjesta Zajednice 8. septembar. A ja bih podsjetio sve građane da je ovo jedna od najvećih, ali i istovremeno jedna od mjesta Zajednice koja se najbrže razvijala u proteklom periodu. Ona obuhvata prostor od osnovne škole 8. septembar putem Kea do novog drugog ringa i tu možete da vidite koliko novih objekata ima u ovoj mjesto Zajednici. Dakle, Kea je renoviran, drugi ring i most na drugom ringu je potpuno nova energana, novi bazen gdje u jednom od lokalu se i otvara prostor za mjesnu zajednicu. Puno novih zgrada, nova energana i nova infrastruktura su omogućili da investitorima, odnosno građevincima, da grade nove zgrade. Tako da je ovo jedno od atraktivnijih mjesnih zajednica u posljednjih godina, pre svega zbog toga što smo mi dakle promenili izgled i sliku ovog dela Pirota na bolje. I svuda tamo gdje smo mi kao lokalno samoupravo investirali, tu je grad napredovao. I ja želim građanima da se okupljaju u ovoj mjesnoj zajednici, da iznose svoje probleme, da ih putem odbornika i predsjednika mjesne zajednice zajedno sa nama rešavaju, jer mislim da je to pravi put saradnja sa građanima, da se građani čuju, da se vide, da vidimo kakvim problemima oni raspolažu i kakve probleme oni imaju, a kakvim mi kapacitetima za rešavanje tih problema raspoložemo i da u jednom dogovoru i dijalogu dođemo do boljeg rešenja. Tek će se raditi i graditi, pogotovo u ovom mjestu zajednice, pogotovo oko zatvorenog bazena, tako? Ovdje nas očekuje početak gradnje jednog lepog adrenalin parka. To je projekat iz prekogranične saradnje, dakle to će biti, ja mislim, ovdje stecište mladih, ne samo ove mjesta zajednice, a pokušat ćemo u nekom bliskom narodnom periodu da konačno stavimo u funkciju i prostor preko puta zatvorenog bazena prema Keju. To je poljana od nekih 2 hektara gdje je nekada bila planirana velika sportska hala od koje se nije kompletno odustalo, ali u nekom doglednom periodu sigurno neće biti potrebno gradu, tako da ćemo vjerojatno pokrenuti izradu projektne dokumentacije za jedan lep park na ovom delu grada i mislim da će ova mjesta zajednica, kada se sve to skocka, biti zaista jedan od najlepših delova našeg. Posle dužeg vremena, odnosno mjesta zajednica 8. septembar nikada nije imala prostoriju, zahvaljujući gradskoj upravi i gradonačelniku dobili smo po prvi put u istoriji prostoriju. Prostorija će mnogo značiti za građane i za savjet mjesne zajednice 8. septembar. U mnogome će olakšati rad savjeta, također približit će i građane predsjedniku mjesne zajednice i samom savjetu. Lakše ćemo održavati neke zborove, sastanke, također služit će i fudbalskom klubu Senjak na korišćenje i za još neke druge potrebe.